Za njega će se u programu, kakav do sada nije viđen na našem području, natjecati ovih 25 natjecatelja. Crna kraljica 1, 2, 3. Pa nam je na raspolaganju i VAR. Pozdravite one koji su bili najsporiji. Pirlo. Kapetani, molim vas, istupite korak naprijed. Ostatak ekipe, sjećate kad sam rekao da mudro birate kapetane? Ste sigurni da ste mudro birali? Sad ćemo vidjeti. Katarina, molim te, dođi, otvori da vide što je ovdje. Znači, ovdje je novčanica od 100 eura. Ovaj iznos može pripasti jednom od vas dvojice kapetana, ukoliko, kad dam znak, u roku od 30 sekundi dotrčite do mene. Međutim, ukoliko uzmete ovaj mito, vi i cijela vaša ekipa ispadate, a druga ekipa prolazi dalje. Vrijeme. Kreni! Martino, nije baš neka ekipa bila u polufinalu. Mala ti je ponuda. Karlo, kolika bi trebala biti ponuda? 5 glava. Još se možete predomisliti, jer bolje poći sa nešto nego sa ništa. Grizu se. Kako nitko nije popustio, odlučio sam dodatno začiniti stvari. Hoće li biti ovako nepokolebljivi na veći iznos i posebnu ponudu koju neće očekivati? Katarina, otvori. Ovdje je duplo veći iznos, znači 200 eura. Ista su pravila, ovih 200 eura može pripast Martino tebi ili Karlo tebi. Ako, kad dam znak, dotrčite do mene. Međutim, ovaj put, ako uzmete mito, osim ovih 200 eura ostaćete u igri, a ostatak vaše ekipe će ispasti. S obzirom da ovo već malo više za promislit, ovaj put štopamo minut vremena. Mihajla, vrijeme, kreni. Ajmo Šaba, uzmi lovu. Karlo, evo, rekao si da pravila nisu poštene, evo ti prilike 200 eura, idemo dalje. Martino, imaš ekipu koja je najuvjerljivije poražena. Možda bi ovo bila prilika da spasiš sebe. 200 eura. Ja palim za to. Ali ti prolaziš dalje. Ma znam, ne. Možda uzeti 200 eura pa podijeli s njima. Ma ne, daću ja njima svakom po 200 eura nakon. Samo da su samo. Još 20 sekundi. Karlo, evo, imaš priliku mene podmititi. Još si malo prije izjavio. Karlo čeka posljednji trenutak da utrči. 3, 2, 1. Ovo nisam očekivao. Dužni ste pivu nakon ovo. Jedan pljesak, molim vas, za ovu ekipu. Martino i Karlo, svaka čast. Pravi ste. Bili ste vrlo fer i korektni i moćete nakon emitiranja ove epizode ipak šetati ulicama da vas neko od ostatka ekipe ne napadne. Ali vaše poštenje, nažalost, dovelo vas je do toga da ipak moramo igrati završni meč. Onaj ko pobjedi ide dalje, onaj ko izgubi, nažalost, napušta kono igre. Ajde, vaša prva lopta.
Antonela je ponovo ostala sama u polju, ali tada počinje Antonela show. Koliko dugo Antonela može glumiti Nea iz Matrixa? Kako je Karlo još jednom uložio prigovor, vrijeme je za novu provjeru VAR-a. VAR odluka je da je pogodak prihvaćen. I na kraju sve se svodi na dva imena koja će sve odlučiti. Karlo Martina, kapetana kapetana, winner takes it all. Sljedeći pogodak odlučuje, pobjednik prolazi, poraženi ispada. Hoće li se taktika iscrpljivanja protivnika još jednom isplatiti? Nije moglo uzbudljivije, ali dok jedni slave, kod drugih i nema previše tuge. Pa evo, mi smo zadovoljni kako smo igrali, a sad tako se dogodilo. Teško prihvaća poraz koji ja, ali bit će bolje do godine. Ćemo se prijaviti. Pa eto, super je ispalo na kraju za nas. Malo smo promijenili taktiku, gađali smo sa moje strane, tako da udarac kad prođe da ostane u našoj ekipi lopta i jednostavno taktikom smo malo izmorili suparničkog igrača i lopta je malo iskliska i odbila se i svaka čast ekipi, ali evo, uspjeli smo. I nakon ove izuzetno uzbudljive završnice, borbe do posljednjeg čovjeka, ostali smo bez još 5 natjecatelja. Mislim da je red da pljeskom ispratimo naše pale borce. Već je 10 natjecatelja napustilo kono igre. Ili vas strah sad što će biti iduća igra i koliko će vas ispast?
Za razliku od prethodne igre, natjecatelji će sljedeću igru ponovo igrati zasebno, što znači da im je svaki preostali natjecatelj direktni konkurent, da ne rečemo neprijatelj. Iduću igru ste također sigurno igrali dosta puta, a nakon što smo vidjeli kako brzo trčite, kako dobro gađate i kako dobro izbjegavate loptu, sad ćemo vidjeti kako se dobro skrivate. Zato što je iduća igra skrivač ili tiga tko se nije skrio. Ali prije samog skrivanja morali smo otkriti tko će ih tražiti, a tu smo imali posebno zanimljivu ideju. Koliko će se dobro sakriti i kako će zavarati HGSS-ovce i Montija ovisit će samo o natjecateljima. 3 natjecatelja koje Monti prvi pronađe napustit će igre. Imate točno 5 minuta na raspolaganju za sakrice. Vrijeme. Kreni! Mario, koliko će treba da ih pronađe? Ja mislim jako kratko. Koliko? Minut, 2? Tako nešto. Idemo vidjeti. Ajmo. Da me neće pronaći ovdje. Nadam se da me pas neće naći među prvom dvojicom, jer dron me neće sigurno naći. Koliko komaraca u ovoj džungli za dvorane ima, sam ću se predati. Dragi natjecatelji, ko se nije skrio, magarac je bio! Evo, kaži. Kada Monti pronađe natjecatelja, počet će lajati. Stoga svi, pogotovo sami natjecatelji, napeto čekamo. I tako 3 puta. I druga je pala. Kontrolira. Iako su HGSS-ovci bili uvjereni da će sva 3 natjecatelja pronaći u par minuta, vrijeme prolazi, a pas još ne laje. Prošlo je 5 minuta, 10, 20 i kad smo već počeli misliti da je pas Monti prebolio koronu, Može si izaći, bravo pas. Bravo pas, dođi. Ako me našali, zalete su ko bunja na mene. Svaka čast. Monti je pronašao Martinu, Nikolinu i Frana, ali gdje su ostali? Igra
igra je bila zanimljiva. Mislim da moja lokacija baš nije bila najbolja jer me kućak prvu pronašao, ali mi je drago jer sam se sakrila u roj mrava, tako da bi izašla i sama. Hvala mu. Potrudila sam se sakriti što sam bolje mogla, zavukla sam se u nekako napušteno dvorište, ali sam skontala u jednom momentu rep kako je prilazi s jedne strane, okružio je i kroz 2 minuta pas je već bio kod mene, ali pošto je kolegicu prije mene uhvatio isto pas, mislim da pas pada samo na žene. Slažem se. Sakrio sam se na pajdini ispod kartona, što je bila ogromna greška. Čim sam pomakao karton, osjetio sam milijun mrava, nadam se, koji su hodali po meni. Mislio sam da sam se dobro bio sakrio, ali Njuška je ipak bila ta najjača pobjednička. Ti si sorry, ne se pet. Nije me pronašao, taktika je bila iza nekih svježe obojanih vrata, tako da zavaramo miris sa njuh. Potrajalo malo duže nego što smo mislili, ali još 3 natjecatelja nas napušta. Molimo pljeskom pozdravite Frana, Nikolinu i Martinu, koji su nisu baš najbolje sakrili. Siguran sam da niste mislili da ćemo ovako biti brutalni i nemilosrdni od samih početaka. Evo, tek su 3 igre iza nas, već više od polovice vas ispala. Naša iduća igra ima korijene u štafeti, ali ovo neće biti bilo kakva štafeta jer mi imamo konavoske terence Renault 4. Renault 4 najpoznatiji je konavoski terenac. Odlazak u poje bez Renault 4 nekad je bio nezamisliv. Od verdure za pjacu do pumpe za polijevanje i motika, više stvari moglo stati u njega nego u sport Biljev supersak. Vas je 12, Renaulta su 4, znači morate se podijeliti u ekipe po 3. Kako su nam u igri ostale samo 3 djevojke, pravilo da ekipa ne može biti samo muška ovaj put nije mogla vrijediti, što će neki dobro iskoristiti. Osim što su se podijelili u ekipe, natjecatelji moraju izabrati svoje kapetane, a odluka još jednom mora biti jako mudra, jer u kono igrama natjecatelji nikad ne znaju što ih čeka. Dobro imati Renaulta 4, a još je bolje imati OT 5. Lukša, znaš li što je bolje od Renaulta 4? Ništa nije bolje od Renaulta 4. Dobro imat Renault 4, ali još bolje imat OT5, zabavnu stranu bakarstva koja ti donosi super pogodnosti. Čuo sam za to, je li to onaj besplatni program vjernosti OTP banke u kojem bodove mijenjaš za nagrade? Jes, a bodove lijepo skupiš svakim beskontnaktnim plaćanjem, korištenjem kreditnih, prepaid i debitnih kartica, podizanjem gotovine na računu, te rješavanjem kratkih i zanimljivih izazova. Samo nemoj dok voziš auto. Moja Ivana, zaboravila si da su tu i rođendanski bodovi, nagrade za preporuke, pa čak opcija da bonove podijeliš prijateljima. Mogla si mi posla koji bon? Hoću, kad pošalješ ti meni. Ako već nisi, registraj se i ti putem OTP Go aplikacije. Kreni i sakupljaj bodove već danas. Ekipe su izabrale boje i svoje kapetane. Renaulti 4 su nekada bili dio težačkog života, danas su nažalost postali oldtimerska atrakcija. Mi smo im stoga, zahvaljujući Mariji Šapro i Konavle Travelu, odlučili vratiti stari sjaj i saznati koliko stvari može stati u njih. Vaš idući zadatak je vratiti im ono što su uvijek bili i namijenjeni, znači morat ćete ukrcati što više predmeta u njih. Drugim riječima, opremit ćete ih za polje. Pred natjecatelje smo stavili 11 predmeta koje trebaju tovariti u dobrog starog Renaulta. Kako svaki predmet ne zauzima jednako prostora, svaki od njih nosi određeni broj bodova, pa je potrebno taktički razmišljati i kalkulirati. Pumpa za polijevanje tako donosi 10 bodova, bidon 7, kanta 6, svaka gajba po 4, bruz za polijevanje također 4, motika 3 boda, dok rukavice, boca vode i primjerak legendarnog kurta za opuštanje donosi po 1 bod.
Za sve predmete mogli smo zahvaliti Butizi Lovorno, Butizi ATTS Gruda i privatnim donatorima Niku Orepiću, Ivu Kralju i Ivici Karamanu. A moj čača nije ni primijetio da neke stvari nedostaju iz magazina. Vaš cilj je u roku od 3 minute ubaciti što više predmeta u njega. Ukupan broj bodova koji možete ostvariti je 44. Ako 2 ili više ekipa budu imali isti broj bodova, prednost će imati onome koji bude potrebno manje vremena za zadnji predmet. Po završetku igre kapetan će sjesti za volan i sva vrata će se zatvoriti. Ukoliko bilo koji predmet bude smetao zatvaranju vrata ili vozaču, taj se predmet neće računati u ukupan zbroj. Stoga su pametno kalkuliranje i precizno slaganja u ovoj igri jako važne. Prošlo. Ajde! Dvije minute. Dok neki samo ubacivaju predmete, drugi ih pedantno slažu. Minut i po prošao. Zadnji minut! Neki čak imaju vremena obratiti pozornost i na naše kamermane. Probaj, zatvori vrata! Dobro, otvori! Otvori vrata i nazad! Pola minute! Domagoj, je li bilo teško? Nije, lagano. Dobro, sad idemo vidjeti samo je li sve smeta, izvoli sjest za volan. Na prednjem sicu sama motika, ne dira ga, sve u redu. 44 boda ukupno maksimalno. Maro, uspuhao si mi se. Pa, nije bila baš lagan igra. Trebalo iznije sve stvari i punim tempo. Izvoli, sjedi. Pa. Vama je stalo sve u stražnji dio auta. Tako je. Bravo, maksimalni broj bodova, 44 isto, bravo. Ok, hvala. Martina, je li bilo naporno? Pa, bilo je dosta intenzivno, bilo je nekoliko sprinteva, baš pravih, čak i za nas koji smo u treningu je bilo, s obzirom na nošenje, to sve sklisko, ali uspjeli smo baciti sve, nadam se da smo osvojili se bodove. Sad ćemo provjeriti, izvoli sjest za volan. Hvala.
Dalmatinac, 44 boda, također bravo. Dubravko, što se dogodilo? U ovoj smo igri malo usporili, zaostali. Nema veze, mislim. Dobro, vidjet ćemo. Treba čestitati boljima, pobjedi. Idemo mi prije svega vidjet, možeš i sjest za volan. I ovdje se uredno 44 boda iza vas, bravo. Kako su svi uspjeli u zadano vrijeme u Renault ubaciti baš sve što smo im stavili na raspolaganje, odlučila je brzina kojom su to napravili. Dragi natjecatelji, ovo je bilo vrlo uzbudljivo, bili ste stvarno odlični. A ako ste primijetili, prvi put nisam rekao koliko igrača napušta ovu igru. Plavi su izgubili, Dubravko, Petar, Ivana. Pobjednička ekipa je bila u sastavu Ivica, Domagoj i Zvonimir. Kapetan je bio, ako se dobro sjećam, Domagoj. Domagoj, pridruži mi se ovdje, molim te. Prije svega čestitam, ali ne znam koliko je bilo pametno biti kapetan u ovoj igri. Ivana, Dubravko i Petar, istupite naprijed. Ovu igru će napustiti dvoje od vas. Jedan će se provući kroz iglene uši, što se kaže, a tog jednog će izabrati Domagoj. Znači, Domagoj, tvoj zadatak je izabrati kome ćeš od njih dati imunitet. Hoćeš igrati džentlmenski, hoćeš igrati po nekim prijateljstvima, odluka je isključivo tvoja. Jesi odlučio koga ćeš? Ja ću to ovako, na sreću. Reci pec, pa na koga ispadne prste. Mislim da je kako god ti odlučiš, tvoja je. Reci jedan broj, bilo koji, mali, od do 10. 3, 1, 2, 3. Eci, pec, ti si mali zec, a ja mala prepelica, eci, pec. Poštovani gledatelji, dobra večer. Željko Vela javlja se sa igrališta Mala Šupljaka. Znam s kim imam posla, lik je onako dosta zajeban milion puta u životu. Moguće za ovako glupa.